Zagrebu, slavlje za povijest nastavlja se diljem zemlje. Kada je svoja četiri vatrena, pozdravio zraka, skopna i mora. A kada su Modrić, Rusato, Subašić i Livaković uplovili u luku, počelo je još jedno slavlje za pamćenje. Prije se šta na moru, gradski most gotovo se srušio, poluotok potonuo. Stotine brodica, jet skija i stari jedrenjak, četiri mušketira, četiri asa. Bravo, kako je lipa ste. Kliču razdragani, zadrani svoj zapasnici. Evo i zvona, zvona. A na transparentima i mi smo čuvali koze s Lukom Modrićem. Naklon je to do poda najboljem igraču na svijetu, njegovu trnovitom i nevjerojatnom životnom putu. Helikoptere vide. Zadarska pantera, Danijel Subašić i na brodu neuhvatljiv u letu. Malo u moru, malo na jarbolu, sve u sekundu dvije. Vrsaljko, srce zadarsko, na trenutak se odvojio od mikrofona i pjesme i provozao na jet skiju. Forum grmi, četiri veličanstvena među svojima, deliri. Lipo naša Hrvatska, lipi naš Zadar, lipi naši dečki, super! Srce pomuća. Mi smo Francuzi. Vrlo smo ponosni što smo ovdje. Suba, vama treba napraviti spomenik. Vi kad branite, vi ste najskoncentriraniji golman nikad. Hvala cijeloj Hrvatskoj, hvala mome zadnju. Hvala vrhunski doček. Mislim da je ovo nešto fenomenalno. Trebam uživati u moje večeri. Svoj grad je uvijek najljepši doć. Najljepši grad na svijetu. Zadarska dica vratila su se kući na forum kao ratnici. Vrhunska atmosfera i u Splitu. Vatreni su brodom Hrvatske ratne mornarice doplovili do zapadne obale. Ludilo na prepunoj rivi. Fešta se kasno sinoć nastavila i u Imotskom. I Split se pridružio vatrenom ludilu. Dalmatinski reprezentativci Ante Rebić, Ivan Perišić, Ivan Strinić, Lovre Kalinić i Filip Bradarić nakon slijetanja u splitsku zračnu luku brodom HRM-a krenuli su prema gradu. Neopisivo i na kopnu i na moru. Kako je lipa slika. Ne prekida se. Na rivi slika za pamćenje. Ludila. Neviđena euforija, 50.000 ljudi dočekalo je svoje vice prvake. Nezaboravno, nadamo se 200.000 je bilo. Jednog dana i Hrvatska biti prvak svita. Mi smo luđi od Zagreba. Ne može ovo nego Split prirediti. Iz Njemačke došla u Zagreb i Zagreba vamo. I sada iđem u Tomislav grad nazad. Tako da živjela na licima nogometaša koji su se jedva probijali do pozornice. Nema onoga tko ih nije htio dotaknuti, fotografirati se s njima i zapjevati. Hvala vam ljudi, ujedinimo se svi zajedno. To. Hvala svima. Neka zločesti pat. Hrvatska je prvak svijet. Ovo je nemoguće, samo ovo Split može napraviti. Posebno je bilo i poslije u Imotskom. 10.000 ljudi, svi kao jedan, slavili su svoje nogometne majstore. Strinić je imao dodatan razlog za zadovoljstvo. Proslavio je 31. rođendan. Ovo je Imotskom. Nema još stajanja na balun. Fešta ide dalje. Danas Omiš dočekuje svoga Perišića. I Karlovac, Rabac i Sesvete jučer su ponovno gorjeli. Vatreni bečarci. Veličanstvo ne dočekao najvećeg bečara među vatrenima, a Varaždin svog heroja, izbornika Dalića. Euforičan doček u Varaždinu za izbornika hrvatske reprezentacije i dio stručnog stožera. U dijelu grada u kojem živi za ovu prigodu su građani su po Zlatku Daliću nazvali ulicu. I ovdje će biti puno emocija, puno sreće, puno zadovoljstva. I drago je da konačno Hrvatska se ujedinila, da je Hrvatska zajedno, da se vraćamo onome što je bilo. I mi samo tako možemo naprijed. Nakon zagrebačkog trga i slaboštine za vedra na Čorluku, treće slavlje u Rapcu. Ovdje su
su me ljudi primili kao svoga i ja sam im stvarno time neizmjerno zahvalan. Znam kakva atmosfera bila ovdje dok smo mi igrali i ovo što upravo proživljava jedno divno iskustvo. Evo, slovenski bečarac Vida. Slavonsku narodnu nošnju Domagoj Vida došao je u središte Donjeg Miholjca. Ovi ljudi su zaslužili da se snima sada pešta i svim gradovima će biti ludnice, tako da idemo sad snima se prije jedna iz pešta. Znači, kako što god će pešta, možda ćemo da više. Gledala sa TV-a u Zagrebu, pa to kad budu prvi, ja ne znam ko će se nadmašiti. Fantastično. Doček i za Mateja Kovačića u Sesvetama. Napravili smo veliki rezultat, jučer su nas ljudi očekali kao svjetske prvake, tako da tako se trenutno i osjećamo i ništa jednostavno preponosni i nadamo se da će biti tako dočekani još koji put. Evo Lovren. Dejan Lovren slavio je u Karlovcu, gradu koji ga je prvi prihvatio nakon izbjeglištva i Njemačke, grad koji mi kaže ostao duže. Pokazali smo da možemo svi kao jedan. Da, da. I to samo mi Hrvati možemo napraviti. Danas od 15 sati pešta u Slavonskom Brodu i Omišu koji svojim herojima Mandžukiću i Perišiću također pripremaju slavlje za pamćenje. Nakon ovome